pokazao da broj studenti je bilo skučeno. Mislite li da možda mu treba pokrenuti kontrolu, kako gledate sve to što izlazi u javnosti? Ja tu nemam nikakvih dilema. MUP treba pokrenuti unutarnju kontrolu. Dakle, jedna mlada žena je bila ubijena. Jedna mlada žena nije napravila samoubojstvo, kao što je prvo policija rekla, nego je bila ubijena. A kad se to desi na način da je ubijena i službeno, dakle, to je službeni pištolj, to je pištolj kojim je tom mladom policajcu kupljen iz proračuna Republike Hrvatske. Dakle, mislim, to je manje važno, ali samo da shvatimo kontekst. Kad službena osoba, dakle, službenim pištoljem ubijena je jedna žena, onda je mlada žena, onda je odgovornost svih. Ne samo da je odgovornost tog policajca, nego je odgovornost njegovog šefa, cijele službe i na kraju ministra. Njihova je odgovornost da što prije rasvijetle sve uvjete pod kojima se to desilo. Pa ne može šef policijske uprave iz Osijeka reći, on se malo hvalio i malo se je, ne znam, hvalio s pištoljem i malo je pokazivao njoj kako pištolj radi. Pa to je, te riječi pokazuju zapravo alarmantnu situaciju koja je. Kad se nešto desi u službi, u policiji, interes ove države, interes ministra treba biti da se odmah rasvijetli i da se odmah riješi, a ne da se stvari nekako zamagluju pa će ljudi zaboraviti. Neće zaboraviti i ne smiju zaboraviti. Ta mlada žena je bila ubijena 22. rujna, točno na dan kad se mi sjećamo one velike strahote koja je 1999. godine bila u Zagrebu. Na taj dan je ubijena. Ubijena je službenim pištoljem policajca. Prema tome, interes ministra, interes svih treba biti da tu nema nikakvog skrivanja, da se odmah sve rasvijetli i da odmah sve bude riješeno, a ne ovo što su napravili od svega toga. Na taj način su zapravo drugi put dali pljusku svim ženama i drugi put rekli, pa nije to baš važno. Hvala.